kandidati, odnosno oni koji žele postati predsjednici HDZ-a, potpise mogu početi skupljati od 10. veljače do 28. veljače, dakle imat će 18 dana, što je dosta vremena, ali potrebno je skupiti dosta potpisa jer ukupni broj članova prelazi 210 tisuća i treba će skupiti preko 10.500 potpisa za predsjednika, odnosno 3% kod potpredsjedničkih kandidata, to je preko 6.000 potpisa. Dakle, radi se o jednom velikom poslu, ali vjerujem da oni koji imaju ambicije postati predsjednici, zamjenici i potpredsjednici, da će uspješno obaviti taj posao. Nakon toga ide provjera potpisa, naravno dva dana, i kampanja traje onda od 2. ožujka do 15. Kako kampanju očekujete? Već se vidimo krenuli utakci stvari isto pojasa. Očekujete da će biti prljava kampanja? Pa donijeli smo i pravila unutar stranačkim izborima koje u sebi obuhvaćaju i određene članke koji pozivaju na korektnu i fair političku borbu, na poštivanje statuta Hrvatske demokratske zajednice, na poštivanje temeljnih vrijednosti Hrvatske demokratske zajednice, na čuvanje dostojanstva drugih kandidata. Dakle, ovo jesu izbori koji će sasvim sigurno sa sobom donijeti puno strasti i emocija, ali moramo voditi računa da je ovo jedinstvena organizacija, jedinstvena stranka, a cilj, naravno, ovih unutarstranačkih izbora da iziđemo snažni na parlamentarne izbore. U slučaju teških sukoba, teških riječi, to bi sasvim sigurno loše utjecalo i na ukupnu poziciju HDZ-a i rejting, tako da vjerujem da će biti dovoljno mudrosti kod kandidata i da će voditi računa i o temeljnim vrijednostima HDZ-a i o interesima HDZ-a, a to su u prvom redu kvalitetne pripreme za parlamentarne izbore. Znate već kim ćete ići možda u koaliciji na parlamentarne izbore? To nije stvarna tema, današnja tema bila... Hoće li biti ženske kvote koje je predlagao šef HDZ-a Plenković? Nije predlagao predsjednik HDZ-a Plenković, nego je tu kvotu predlagao glavni tajnik. Vi ste dobro uzmanjali. Je li to prošlo? Ne, odlučili smo se da ne idemo sa ženskom kvotom, nego ćemo preporučiti svim kandidatima i timovima kandidata da vode računa i o zastupljenosti žena na listama. Bilo je reći da će prijedloga da se smanji broj biračkih mjesta u Zagrebu sa 17 na 16. Ne, ovako smo na kraju. Na kraju smo odlučili da će u gradovima i općinama biti jedno biračko mjesto. U gradu Zagrebu 17 biračkih mjesta koliko je područnih odbora, a u gradu Splitu 2 biračka mjesta s obzirom na veličinu grada Splita i broj članova. Dakle, težili smo tome da imamo transparentan proces, dakle da nemamo previše biračkih mjesta, nego da se na jednom mjestu sve dogodi kada je u pitanju jedna općina ili grad. Ali isto tako vodili smo računa da proces prođe glatko i da broj glasača ne bude takav da bude dugih redova kolona. Očekujemo naravno da se odazove što je veći mogući broj članova i članica. Interes je naravno da legitimitet budućih izabranih dužnosnika bude što veći, tako da se nadamo da će se puno ljudi odazvati, ali moje strane kao glavnog tajnika jako je bitno da proces bude transparentan, demokratski, da nema nikakvih prigovora i drago mi je, danas su kolege saslušale kako bi trebali izgledati izbori, predstavio sam im sve ključne dokumente, obrasce, procedure i čini mi se da su svi to dobro prihvatili, jednoglasno su donijeli sve potrebno. Osim izbora danas je priča, dakle, iz UP, petnih HDZ-a ili smo amandmana. Kako vi gledate u stvari na taj proces, kako gledate na suradnju sa zagrebačkim gradonačelnikom, šteti li ona po vama strani? Pa ovdje se, i založen se za to, dakle ovdje se radi o organizaciji HDZ-a grada Zagreba. Dakle, oni tu definiraju što je interes HDZ-a, što je interes građana grada Zagreba, zato su i podnijeli amandmane. Koliko znam, trenutno se raspravlja o tim amandmanima i predsjednik kluba zastupnika u gradu Zagrebu, Kazimir Ilija, što sam vidio danas kroz dan, rekao je da ako amandmani HDZ-a ne budu prihvaćeni, da tada HDZ neće ni prihvatiti. Ali vodstvo zagrebačkog HDZ-a prije odluke da će se ići s amandmanima i
podržati GUP je bilo kod premijera Plenkovića na razgovor. Koliko je sa te nacionalne razine HDZ-a napravljen, možda ne pritisak, ali zapravo utjecaj da se ide u tom smjeru, jer je bilo neslužbenih informacija da se to može želi raskinuti suradnju s Bandićem. Pa bilo je različitih mišljenja, čuo sam da i na gradskom odboru isto tako bila jedna otvorena rasprava, međutim na kraju je većina zaključila da je ovo dobar pristup, dakle da se ide s amandmanima, da se pokuša popraviti onaj dio za koji naši kolege u Zagrebu smatraju da ga treba popraviti i to je onda odluka prvo predsjedništva gradske organizacije, a onda i samog gradskog odbora. Dakle, konzultacije da, ali nikakve pristupne. Evo i možemo samo za kraj, znamo načelnicu općine Lovreć, Anitu Nosić, ministar Medvedić, član predsjedništva je već najavio da će biti sankcija, ona je dakle po povoljnim uvjetima dobila kredit od APN-a, mijenjala prebivalište, ispada da je protuzakonito načelnica. Evo što vi kao glavni tajnik kažete na tu situaciju i kako će to završiti? Pa vrlo je teško bilo što kazati, a što ne bi bila osuda tog čina, tog ponašanja naše mlade načelnice. Vrlo je neobično, dakle, da se tako što dogodilo, same odluke da se ide kupovati stan po povlaštenim uvjetima, živjeti u mjestu gdje načelnica radi, pa je onda neobična odluka o tome da je promijenila prebivalište, a samom promjenom prebivališta gube se mogućnosti ostanka na poziciji načelnika, dakle napravljen je čitav niz propusta, grešaka, jesu li one bile namjerne, nenamjerne, teško mi je to reći, ali greške su takove razine da sasvim sigurno i stranka o njima ima što zakazati. Kad utvrdimo sve okolnosti, onda ćemo donijeti konačnu odluku. Hvala.